Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. Sinoć je uhićena i u prostore policijske uprave Dubrovačko-neretvanske privedena još jedna osoba koja se povezuje s preprodajem kokaina. Neslužbeno se doznaje da se ta osoba povezuje sa zločinačkim udruženjem za koje se sumnja da su u promet stavili čak 146 kg kokaina. Pa mislim da je kompletno, dakle, Primorje, odnosno Hrvatska jadranska obala stalno aktivna po tom pitanju, a posebice naravno u ljetnim mjesecima. Naravno, ako izuzmemo sada ovu prošlu godinu koja je bila obilježena koronom, pa onda nije bilo toliko turista, posebice u dubrovačkom području. Ali velim, dakle, u ljetnim mjesecima kad je aktivan turizam, kada su aktivni klubovi i mnogi koncerti, onda naravno da je još aktivnije i preprodaja droge i naravno da se za to krijumčari pripremaju pa i tijekom cijele godine, odnosno naprosto dovoze drogu i buksaju na određenim prostorima. U protekla 24 sata 283 su novozaražene osobe od koronavirusa u Lijepoj našoj, od toga ih je 22 u našoj županiji. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 2329. Među njima su 1082 pacijenta na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 93 pacijenta. U protekla 24 sata preminulo je 26 osoba, a oporavilo se 335 ljudi. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata izliječene su 33 osobe. U posljednja 24 sata obrađeno je 245 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 30 osoba pozitivnih na koronavirus. Jedan pacijent zahtjeva intenzivnu skrb, a u samoizolaciji je 645 osoba. Vlade širom svijeta razmatraju potencijalnu ulogu COVID putovnica koji bi dobili oni koji se protiv COVID-a cijepe. No, dok bi za to turizam bilo spasonosno, ipak bi značilo da će se cijele skupine ljudi isključiti iz društvenih događanja. Pa to je jedan, vam reći, prvi korak u organizaciji putovanja i definitivno dobra stvar, jer ako se ne organiziramo i opet to pustimo da se rasprši kako se raspršilo, neće biti dobro, tako da definitivno podržavam te COVID putovnice. Otvaraju se lagano političke izborne karte. Bivši direktor Zračne luke Dubrovnik, Roko Tolić, navodno će biti kandidat za župana. Nama na hrvatskom jugu treba i nova energija i da nam treba menadžersko znanje, da nam trebaju ljudi koji će napokon davno proklamirane projekte pretočiti u djelo, da mi ovdje možemo i puno organiziranije i sa puno boljim rezultatima uspješno živjeti od svega onoga što nam naša županija nudi. No jednako tako prepoznajem i da imam određene i stručne kvalitete i ljudske i prilično dosta iskustva, iako se tek sada nalazim u 44. godine života i za mene je dosta rada, dosta dobrih rezultata, no isto tako sam svjestan da bez ozbiljnije potpore političkih stranaka se malo što može učiniti kao pojedinac. Isto tako, bez obzira na sve brojnije špekulacije, ja neću pristupati članstvu niti jedne političke opcije. Ukoliko dođe do moga angažmana, to će onda biti kao nadstranački kandidat, kao neovisni kandidat. Konavoska zdravica i službeno je dobila status kulturnog dobra. Uz konavoski vez, to je drugo zaštićeno nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske iz Konavala. Za mene i za cijele Konavle to je velika čast. Mislim, ja sam jedan od sudionika, od zdravicara, a i za Konavle to puno znači. Da se podignemo na jedan malo viši nivo, da se čuje malo za Konavle, za naš običaj i tako. Čuvanje tradicije. Kiša i dalje ne posustaje, a temperature se drže do kraja tjedna. Više u vremenskoj prognozi. Do kraja dana promjenjivo i pretežno oblačno, povremeno kiša, osobito u Dalmaciji lokalno izražajnija i praćena grmljavinom. Na Jadranu će umjereno i jako jugo okretati na jugozapadnjak i slabjeti. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Gorica, Cavtat 13 Celzijevih stupnjeva, Gruda 12, Župa 11, Mokošica, Gruž 14, Lapad 13.
Metković Vid Ploče 14, Lastovo 15, Mljet 13, Vela Luka te Korčula 15 Celzijevi stupnjeva. Sutra pretežno oblačno, povremeno s kišom. Kiša će biti češća duž obale. Na moru će jako do olujno jugo, u drugom dijelu dana okretati na jugozapadnjak i slabjeti. Navečer će na kopnu zapuhati sjeverac, zatim na moru bura. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 7 do 12 Celzijevi stupnjeva. Najviša dnevna većinom od 10 do 15 Celzijevi stupnjeva. U četvrtak u jutarnjim satima i dalje kiša. Puhaće južni vjetar. U popodnevnim satima razvedravanje. Temperatura zraka od 8 do 12 Celzijevi stupnjeva. Bilo je to sve u Blic vijestima Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite i dalje uz naš program. Ne propustite naše središnje vijesti od 17.30. Pratite i naše društvene mreže, te čitajte Glas grada i Libero portal. Želimo vam ugodan nastavak ovoga dana.